smo održali posljednji session iz serije Boardroom Discussions na temu digitalne budućnosti. Ovo događanje je posljednje u oči našeg puta u Sjedinjene Američke Države, gdje će neki od sudionika programa vidjeti doista napredne kompanije u različitim fazama digitalizacije, ali isto tako i mlade startup kompanije koje remete različite industrije. Na današnjem događanju naš glavni gost govornik je bio dr. Jurica Novak, direktor McKinsey-a za Srednju Europu.